prije tretmana, nakon tretmana. Vidi se velika razlika u svježini kvaliteti lica, tretman ne boli, nema komplikacija, nema oporavka, možete na sunce. Ako pogledate donju čeljust, vidite da se donja čeljust fantastično napela i obratite pažnju na jagodišnu kost i na obraze, koliko se cijelo lice podinu zategnilo. Pogledajte ovaj dio udubljenja ovdje i tu i usporedite, vidite, dobijate jedan spektakularan rezultat koji će biti sve bolje i bolje kako ide vrijeme dalje. Idemo napraviti tri tretmana u razmacima od 7 do 20 dana i možda jedan tretman za održavanje godišnji raj. Čisto zadržite mladenaš izgled i zaustavite stav.